Za domovino? Sigurno naprej! Sedite. Tako smo u 50. godinama prošlog stoljeća počeli sa školskom nastavom. U staroj, već godinama napuštenoj osnovnoj školi u Radovici uredili smo učionicu kakva je bila u prošlom stoljeću. Posjetitelji, među kojima možete biti i vi, na duhovit i opušten način upoznavaju baštinu Bele krajine uz pomoć stroge učiteljice koja vjeruje u red i disciplinu. Nije isključeno ni klečanje na kukuruzu. Steve še neki bo. Uz 5. godišnjicu osnovne škole Brihtna glava pripremili smo nove programe i uspješno ih prezentirali turističkim radnicima, društvima i svima koji se bave turizmom. Kod klasičnog sata stari učenici upoznavaju baštinu Bele krajine na opušteni duhovit način. Učenici, osnovnoškolci i srednjoškolci upoznaju baštinu uz pomoć dječjih pjesama i zagonetki koje je napisao pjesnik Oton Župančić. Iz Amerike? Lepo mi je! Lepo ti je v šoli, res! Sve o novim programima, ručnoj radinosti i prirodoznanstvu pročitajte na web stranici www.andrejbajuk.com, a na učnom satu učenici također zapjevaju. Na kraju školskog sata učenici dobiju svjedodžbu kao dokaz da imaju osnovna znanja o regiji Međugorjancima i rijekom Kupom, gdje rastu bijele breze i žive srdačni ljudi u bijelim ljudskim nošnjama. Osnovna škola Brihtna glava otvorena je za vas. To je to.